Na ovom predavanju neću pitati ništa gospodina koji slijedi, zato što ima jedno posebno malo iznenađenje za vas na samom početku. Molim vas da velikim pljeskom pozdravite našeg drugog predavača, to je gospodin Dino Juriša, voditelj odjela za pametna rješenja u Boschu. Pametan grad, spoj tehnologija, nije stavljanje, kako kažu Karmina, na svinje, nego nešto vrlo bitno. Dobrodošli, Dino. Bitno. Hvala vam, Frano. Zauzmite mjesto i iznenadite nas sa nekim videom. Priča se po sali da je to to. Poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege, prije nego što vas osobno pozdravim, to je poželjela učiniti i naša direktorica Boscha za Hrvatsku, gospođa Mirsada Kudrić, koja nažalost ne može biti danas ovdje sa nama, pa je odlučila pozdraviti nas iz svog ureda iz Zagreba. Zamolit ću tehniku ako nam to može omogućiti. Dobar dan, Mirsada. Srdečan pozdrav iz Zagreba svim sudionicima ovogodišnjeg Adria Security Summita. Žao mi je što sam spriječena biti na ovogodišnjoj konferenciji koja se održava u našem prekrasnom Šibeniku. Za nas je iznimno važno održavanje konferencije o sigurnosti, posebice zbog vremena u kojem živimo. Sve više opasnosti i rizika od prirode, ali i ljudi. Mnogi od njih teško možemo spriječiti, ali zato i tekako možemo utjecati na veću sigurnost i zaštitu ljudi i materijalnih dobara. Nadam se da će stručne prezentacije mojih kolega doprinijeti obogaćivanju sadržaja ove iznimno važne konferencije. A organizatoru čestitam na inicijativi i organizaciji, a vama, dragim gostima i sudionicima, želim puno zanimljivog i korisnog sadržaja te ugodan i siguran boravak u Hrvatskoj. Lijepi pozdrav Šibeniku. Hvala, lijep pozdrav i Mirsadi iz Šibenika. Evo vidim kako je vrijeme zapravo relativno. Nakon ove prethodne prezentacije o firmi 777 godina staroj, zapravo shvaćam da dolazim ispred firme jako, jako mlade, skoro pa start-upa, stare svega 135 godina. Poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege, dopustite da vas sada i sam osobno pozdravim. Ime mi je Dino Juriša. Dolazim ispred odjela pametnih rješenja tvrtke Bosch. Posebno mi je zadovoljstvo biti ovdje danas s vama, prvenstveno zato što nisam iz područja, direktno iz područja sigurnosne tehnike. I sad se naravno pitate, dobro, zašto sad uopće onda stojim ovdje ispred vas. Organizator je, na čemu mu i zahvaljujem, odlučio porazgovarati danas o jednom zapravo najvećem tehnološkom trendu koji se događa oko nas i koji od nas zahtijeva veliku pažnju zato što je potpuno promijenio naše koncepte, naše tehnološke koncepte, naš način razmišljanja, naše živote, ali s druge strane otvorio nam je i ogroman broj novih prilika. Nikada do sada zapravo tehnologija i čovjek nisu bili toliko povezani kao sada putem interneta stvari. I u ovo svoje kratko vrijeme postojanja pokazuje stoga dvije strane. Onu tehnološku s kojom se najčešće bavimo, pa gotovo u jednoj našoj tunelskoj viziji, i onu drugu koju možda manje zapažamo, ali izuzetno ili jednako tako bitna, to je socijalna strana. Sa strane tehnologije, što se zapravo dogodilo? Dogodilo se to da smo došli do potpuno novih tehnoloških koncepata, do novih standarda, suočavamo se sa potpuno novim izazovima, ali ono što je dobra strana svega toga je da se otvaraju novi poslovni modeli. I o tome bismo danas trebali zapravo razmisliti, porazgovarati, i kada izađemo kroz ova vrata poslije ovog samita, da nam to ostane kao jedna izuzetno bitna poruka. Naše okruženje, naš svijet se jako promijenio i naš svijet nam je otvorio potpuno novo razmišljanje o našem budućem poslovnom razvoju, ako govorimo naravno o našem održivom razvoju. Moramo biti svjesni toga da se internet stvari širi izuzetno brzo. Neko ga čak naziva tehnološkom revolucijom. Možda je to jedna ambiciozna riječ, međutim činjenica jest da je promijenio te naše tehnološke koncepte, naše razmišljanje o tehnologiji, pa i naše privatne i poslovne živote. Izuzetno. Svjesni smo i toga da ćemo takvom brzinom do negdje 2050. imati umreženo preko 50 milijarda uređaja, preko 70 milijarda umreženih ljudi ćemo imati. To je izuzetno veliko područje na kojem možemo tražiti nove prilike. Ne zadržati se u uskoj specijalizaciji našeg posla, nego kreativno razmišljati i gledati koje su nam te nove mogućnosti ispred nas.
Tehnologija, ako gledamo dakle sa te strane interneta stvari, što je omogućila? Omogućila je da uređaji međusobno komuniciraju, omogućila je nama da komuniciramo sa uređajima. Dakle, nešto zaista jako, jako posebno. Kako smo to zapravo postigli? Kako smo mi povezali taj realni svijet, ovaj svijet uređaja koji smo i do sada koristili, što se kod njih promijenilo, i digitalni svijet? Povezali smo ih na način da smo im podarili mogućnost gledanja i osjećanja senzorima i videom. I tu sada vidimo razlog zašto sam ja danas ovdje ispred vas, odnosno zašto je i sigurnosna tehnika involvirana, pa čak bih rekao i baza daljnjeg razvoja interneta stvari. Ok, sada što s tim? S tim imamo isto tako pristup čovjeku. Dakle, uređaji ne samo što komuniciraju međusobno, nego komuniciraju i sa nama. I imamo tu interakciju na kojoj možemo razvijati naše nove poslovne modele. Tehnologija je dobila 4 nova elementa u svojem konceptu. Osjećanje, razmišljanje, konektivnost, odnosno umreženost i mogućnost djelovanja. I mislim da je sada pravi trenutak da se zaista zapitamo jesmo li konačno došli do trenutka kada tehnologija zaista unapređuje naš život. Što je zapravo Robert Bosch rekao još u 19. stoljeću. Razvijajmo samo onu tehnologiju koja povećava kvalitetu ljudskog života. U doba kada smo zatrpani sa razno raznim uređajima koji sviraju svijetle, zabavljaju nas i tako dalje, zaista je trenutak da se mi kao stručnjaci pitamo što je ona tehnologija koja je zaista potrebna i koja nam omogućava naš održivi razvoj. Ne samo kao osoba, ne samo kao svijeta, nego i kao poslovnih ljudi. Gdje su naše mogućnosti daljeg razvoja? Internet stvari bazira se zapravo na umreživosti. Ta umreživost nam je omogućila sada prijenos velikog broja podataka, što relativno donedavno još nije bilo isplativo. Bilo je moguće, ali nije bilo isplativo. I omogućila nam je visoko kvalitetnu analitiku. Ok, sad, što je tu pametno? Možemo reći djelomično svakako ova visoko kvalitetna analitika koja se bazira na sve naprednim softverima. Međutim, ono što je zaista izuzetno pametno, to je razvoj umjetne inteligencije. Na osnovi tog velikog broja podataka, na osnovi te visoko kvalitetne analitike koju se usrećemo na svakom koraku danas u našom području sigurnosne tehnike, razvija se duboko učenje, razvija se mogućnost predviđanja i razvija se mogućnost autonomije uređaja. I sad bih vas podsjetio na onu riječ koju smo rekli na početku, za koju smo rekli da je vrlo ambiciozna. Zaista mislim da je ovo tehnološka revolucija, koju ne samo da smo prisutni, nego koju zaista sami stvaramo. Međutim, spomenuli smo i ovaj socijalni aspekt. Dakle, činjenica je da to sve skupa mijenja i naš pristup životu, pristup komunikaciji, pristup svemu, svakom korištenju tehnologije u našem svakodnevnom i profesionalnom životu. Si možete zamisliti, recimo, dolazite ujutro i umjesto vaše omiljene konobarice ili konobara, kavu vam posluže robot, a vi ste naručili aplikaciju. I to, ako živite u San Francisku, ne morate zamišljati jer to zaista postoji. Dakle, internet stvari promijenio potpuno naše poimanje stvari koje nas okružuju. Uređaja, načina korištenja tih uređaja itd. Kuhinja je postala novi statusni simbol. Vozilo je iz statusnog simbola postalo zapravo naš osobni pomoćnik. Počeli smo uvoditi robote, odnosno umjetnu inteligenciju kao pomoćnike u vlastite domove. Oni postaju doslovno dio naše obitelji. Tehnologija postaje stilizirana. Više nije nebitno kako ona izgleda. Tehnologija postaje izričaj našeg stava prema svijetu i životu. Dakle, dio našeg osobnog stila, naša poruka prema van. I uređaj postaju autonomni. Dakle, imaju mogućnost razmišljanja kako nama ugoditi, odnosno povećati komfor našeg života. I ono što je najvažnije, što se ponovo vraćam, to je to da nam na taj način otvara jedan
jednu potpuno novu perspektivu novih poslova, novih prilika koje možemo dalje nuditi, proučavati u svim našim kompanijama ovdje prisutnima. Bosch je to prepoznao, recimo, stvorivši jednu internu zajednicu koja se kod nas naziva The Spark Hub, gdje se kreativnim razmišljanjem razmatraju nove mogućnosti i novi smjerovi širenja kompanije i razvijanja naše profesionalne budućnosti. To je ono što bi vas htio navesti kao svakog pojedinog vlasnika ili zaposlenika vaše kompanije. Mark Cuban je izveo jednu zgodnu kovanicu, jednu zgodnu riječ, automatizacija, automatizacija. Rekao je da se događa zapravo sljedeće. Ova inteligencija koju mi razvijamo nas je počela nadmašivati. I softver sada radi bolji softver nego što ga radi čovjek. Dakle, perspektiva je takva da će nas mašine u svojim sposobnostima zapravo nadmašiti. Gdje je onda naša šansa? Danas svakako najmožda cjenjenija vještina koja se traži je softversko inženjerstvo. Vrlo skoro, u roku od 5 do možda 10 godina, to će biti kreativno razmišljanje. To je ono gdje ćemo mi tražiti nove prilike, odnosno gdje ih moramo već sada tražiti da bi ih mogli implementirati vrlo skoro. Internet stvari, a i onaj koji se bazira na sigurnosnoj tehnici, vrlo brzo je napredovao od naših domova, dakle od naših osobnih uređaja, od naše osobne tehnologije do zgrada, preko zgrada do pametnih gradova. U našim osobnim životima, opet moram istaknuti, jedna stvar je najbitnija, a to je sigurnost. Uz sav komfor, uz sav onaj stil izričaj i tako dalje tehnologije, sigurnost ostaje na prvom mjestu za vas i za vašu obitelj. A onda dalje i za zgrade, i za gradove, pa i za šire zajednice. Naša komunikacija može biti sa tim uređajima preko aplikacija, sve više i govornim putem, kao što je recimo primjena Alexe. Međutim, sigurnost ostaje na prvom mjestu. Gdje se sada provlači ona pamet o kojoj smo govorili? Taj naš dom postaje intuitivan. On počinje učiti naše navike, počinje ih smještati u određene scenarije našeg života i na taj način naš život postaje jednostavniji, sigurniji, komforniji, ugodniji i bolje iskorišten. To su scenariji koji mogu biti od našeg ulaska u stan, buđenja, odlaska iz stana i tako dalje. Naravno da se sigurnosna tehnika logično, vrlo, vrlo meko uklopila u cijelu tu promjenu. Zašto? Zato što jednostavno cijela ta promjena je bazirana na onim senzorima, na onom videu koji su osnova zapravo naše sigurnosne tehnologije. I ja ću sad samo izdvojiti jedno jako zgodno rješenje. To je recimo dvostruki senzor. Senzor dima i senzor kontrole zraka koji možete preko aplikacije koristiti i vidjeti ne samo da ste poboljšali svoju sigurnost, nego i vidjeti kakva je kvaliteta vašeg zraka u prostoru. Naravno da se to podiglo na razinu facility managementa, kao što je gospodin u prethodnoj prezentaciji rekao, tijekom urbanizacije dobivamo sve više zgrada koje su vrlo zahtjevne po pitanju sigurnosti jer imaju sve više i više katova da bismo mogli smjestiti što više ljudi na manju površinu, pa se ovdje isto tako uklopila i sigurnosna tehnika i internet stvari i ono o čemu zapravo sve više razgovaramo, to je taj smart city ili pametan grad. Zašto uopće razgovaramo o pametnom gradu? Odakle uopće se to pojavilo? Ono što najviše ističemo kod pojave pametnog grada, to je urbanizacija. Međutim, urbanizacija, iako smo je malo prije spomenuli, rekli smo šta je to, to je dolazak sve većeg broja ljudi u gradove, sve veća koncentracija ljudi na malom prostoru. Međutim, ta urbanizacija, to bi vam želio skrenuti pozornost, ima i svoju drugu stranu. Ne događa se svim gradovima ista stvar. Neki gradovi imaju povećanje stanovnika, neki gradovi imaju smanjenje stanovnika i to gledate po cijeloj Hrvatskoj. U svojem okruženju to gledate. Dakle, između gradova se stvara konkurentnost. To je ponovo jedna prilika. Prilika da mi iskoristimo tu konkurentnost i da promotrimo što je argument konkurentnosti. Kako grad privlači, možda
ću reći jednu grubu riječ, ali kvalitetne stanovnike, dakle stanovnike koji će doprinijeti daljem održivom razvoju grada. Kako ih privlači? Kako grad sprečava da mu kvalitetni ljudi odlaze? Tako da im da povećanu sigurnost, jer je sigurnost na prvom mjestu. Sigurnost nije samo to da ću se ja prošetati po Šibeniku u 11 na večer siguran da me neko neće napasti. To je samo osobna sigurnost. Još su tri bitna aspekta sigurnosti, a to su digitalna, zdravstvena i infrastrukturna sigurnost. To je sve ono što mi pokrivamo. Sigurnosna tehnika postala je koncept na kojem se grade razna rješenja za pametne gradove. Ja sam izdvojio samo nekoliko. Recimo, rano upozorenje opasnosti od sudara sa pješakom ili sa vozilom za tramvaje. Prepoznavanje, dakle, prepreke u obliku čovjeka ili u obliku vozila na tračnicama. Dakle, kamera prepoznaje tračnice, to je nešto što smo napravili, što mislim da još niko nema, i može upozoriti vozača, može mu pomagati i može sam odreagirati. Siguran parking za kamione, gdje imamo kameru koja prepoznaje tablicu i na osnovi toga može se raditi rezervacija parkinga i fakturiranje parkinga. Prepoznavanje prisutnosti čovjeka ili vozila na ulici u noćnim satima, pa se može regulirati intenzitet rasvjete i uštedjeti do 40%, što zamislite u velikim gradovima što to znači. Sigurnost pješaka i tako dalje i tako dalje. Dakle, vidite da postoje hrpa mnogo, mnogo novih mogućnosti koje morate razmotriti. Možete razmotriti. Trebate razmotriti. Zašto se Bosch našao pozvanim da o tome povede razgovor? Zato što se smatramo kompletnim partnerom. Ponudili smo vam senzore i video. Razvili smo video analitiku. Ponudili smo vam softver. Ponudili smo vam usluge i ponudili smo vam vlastiti oblak. I zbog toga se smatramo jednim partnerom koji može zadovoljiti sve vaše potrebe u tom smislu. Dame i gospodo, drage kolegice i kolega, velika vam hvala na pažnji. Dugo su nas učili razmišljajmo izvan kutije. Mogu vam danas reći nemojte razmišljati izvan kutije. Ajmo razmišljati kao da uopće nema kutije. Hvala vam puno i vidimo se u nastavku konferencije. Hvala Franko. Hvala Dino.